Obavezno rezervacija. Obavezno rezervacija. Da, sad ima si. Povratne karte, broj 3. A nemaš središta. Povratne karte, broj 3, moraju biti, moraju imati rezervaciju. Da, sad morate imati rezervaciju za ovu. Središta. A imate na našim šalterima već ljude koji su postavljeni za sve rezervacije u svim pravima. Obavezno će biti... A ja ću ostavu odmah. Čujemo. Tri rezervacije. Čekaj da ga snimim malo ove. Radi na autobusnog kolodvora u Imotskom danas. To je veliki događaj za Imotski.
jer smo sa starog kolodvora koji ima 3 perona danas dobili 21 peron, od toga 9 perona međunarodni i međumjesni i 12 perona prigradski, odnosno gradski perona. Kolika je investicija kolodvora? Investicija kolodvore po prilici negdje oko 10 milijuna maraka, što je uglavnom izdvojeno iz sredstava općine Imotski i dijela sredstava Republičkog fonda za razvoj nerazvijenih. Što znači u sveukupnom prometovanju za područje krajine susjedne bosanske i hercegovačkih komuna ovaj kolodvor? E, to je veliki, veliki napredak u prometu ove krajine, ove regije, jer je i hercegovačka krajina vezana uz Imotski, našto općina Grude i Posušje, u kojem ostalom radna organizacija, naša autopoduzeće Imotski, vrši usluge na tom području u prevozu kako putnika u prigradskom prometu, tako i u međunarodnom i međumjesnom prometu. To da iznutra stavljaš. Sad će, evo, spajaju, tamo kad tamo će spajaju.